Biznis i mediji nikad nisu bili bliži. Ono što ih je spojilo jednom je riječju Info Arena grupa. O poslovnom svijetu brine se Info Arena kongresne aktivnosti, vodeća tvrtka u organiziranju konferencija na području Hrvatske, ali i čitave regije. U tom segmentu organiziramo niz konferencija, seminara, radionica. Najvažnije bi istaknuo možda Telekom konferencija, financijska konferencija, Human Resource konferencija, onda radimo konferencije po pogledima pregovora Hrvatske sa Europskom unijom i onda radimo neke ad hoc konferencije zavisno od potreba tržišta, kao što na primjer Market Research konferencija, CRM konferencija i tako dalje. Za medijski dio zadužena je Info Arena digitalni sadržaj, multimedijalni web portal koji svakodnevno donosi pregled najnovijih vijesti i intervjua iz zemlje i svijeta u pisanom, ali i video formatu. Osnovali smo Info Arena digitalni sadržaj sa ciljem da pružimo informacije i znanje putem elektronskih kanala prema tržištu, prema našim korisnicima. Znači tu postoji jedan specijalizirani web portal sa velikim bazama znanja, preko 1500 prezentacija sa domaćih stranih konferencija iz raznih područja, preko 200-tinjak informacija svaki dan sa domaćeg i stranog tržišta, ali ono što interesira naše korisnike u raznim industrijama, u raznim profesijama. Pokrenuli smo internet biznis televiziju, znači nekoliko puta dnevno videoklipove, uskoro pokrećemo internet biznis radio i uglavnom gradimo jedan 21 kanal komunikacije B2B segment gdje ćemo mi onda puštati određene sadržaje, formatirati za određene kanale. U vremenu kad su promjene i nova znanja svakodnevna pojava, sve veća je potreba za novim načinima stjecanja iskustva i njegova prenošenja. Konferencije kao mjesto susreta poslovnih ljudi i novi mediji kao baze informacija stoga postaju neizostavan faktor na putu prema uspjehu.